Dakle, sazvali smo ovu presicu jer danas uskoro, za pola sata, kreće rasprava o izmjenama i dopunama Zakona o igrama na sreću, koje se najavljuju već dugo i koje su nužne, kao što znate, već dugo, jer trenutno u Hrvatskoj regulacija koja je na snazi, mislim, praktički ne postoji. Mi trenutno nemamo ograničenje broja poslovnica, automat klubovi i kladionice nam se nalaze doslovce iza ugla vrtića i škola, imamo 3600 kladomata po zemlji, po kafićima, nema nikakve regulacije oglašavanja, kockanje se reklamira non stop, sigurno sam da ste svi toga svjesni. Sve navedeno dovelo je do situacije javnozdravstvene u kojoj trenutno imamo 40 do 50 tisuća ovisnika u ovoj zemlji. Svaki ovisnik o kockanju u prosjeku uvuče 6 ljudi u svoju muku. To znači da mi kao zemlja od 3 i nešto milijuna stanovnika imamo 250 000 ljudi koja je direktno pogođena ovisnošću o kockanju. Ono što još više zabrinjava je da je 12% srednjoškolaca već ima simptome ovisnosti o kockanju. Tu pričamo uglavnom o maloljetnicima, dakle 12%, i da je više od 70% srednjoškolaca kockalo u životu. Sve, dakle, što sam sad rekla, ukazuje da su potrebne stvarno snažne izmjene trenutne, evo, nepostojeće regulative, i da su se te izmjene morale kreirati na način da se kao prvi prioritet stavi javnozdravstveni interes. Ono o čemu ćemo danas raspravljati, nažalost, nije ni blizu tome. Najznačajnija izmjena koju ovaj prijedlog donosi je to da se zabranjuje oglašavanje u svim tiskanim medijima, na javnim površinama i u elektroničkim medijima u periodu od 6 ujutro do 23 sata navečer. Naravno da je bilo nužno maknuti reklame o koje idu 5 puta dnevno kad čovjek pogleda dnevnik. Naravno da je, ali za početak, nema nikakve regulacije reklamiranja na društvenim mrežama. Dakle, mi imamo i dalje mogućnost da influenceri i javne osobe, ja vas podsjećam da neki ljudi koji su najveći uzori mladima u ovoj zemlji, poput Luke Modrića, mogu i dalje, što su i do sada radili, neometano reklamirati kladionice na svojim društvenim mrežama. Dakle, ovaj zakon to uopće ne isključuje. Čemu onda ova regulacija ako se ovim ne bavimo? Mi imamo TikTokere, influencere koji kockaju i streamaju i na taj način privlače mlade u kockarski svijet. Dakle, to se uopće ne regulira. Drugo, u javnom savjetovanju bilo je bezbroj apela da se maknu kladomati iz kafića. To se nije maknulo. Oni kažu, regulirat ćemo to na način da ćemo identificirati svako ko igra. Mislim, kažu i da će identificirati svako ko pije, pa ipak imamo najveću stopu alkoholizma među mladima. Dakle, niko ne pita nikog kad kupuje pivo ili cigarete na kiosku, neće se ni ovdje to događati. To je prema liječnicima koji se bave ovom ovisnošću, najčešći prvi korak koji uvodi u ovisnost je kladomat u kafiću. Dakle, to je za mlade pogubno. Drugo, za koga je pogubno, su apstinenti, dakle ljudi koji su prošli liječenje, oni sebe mogu suzdržati da ne uđu u kockarski objekt. Ali kad se nađu na kavi i kraj njih je kladomat, e tu ta čežnja i postaje puno, puno neizdrživija i dakle to njima otežava održavanje apstinencije. Nisu ukinuli sponzorstva, dakle imate zabranu reklamiranja na televiziji, ali dok je utakmica, dečki nose dresove na kojima pišu naslovi kladionica. Dakle, to isto ne funkcionira na način na koji je zamišljeno. Nimalo se nisu dotaknuli broja poslovnica. Dakle, ja vas podsjećam, ja sam radila sama eksperiment na putu od kuće do škole mog sina. Dakle, to je jedva 5 km, 30 puta u jednom smjeru izložen kockarskim sadržajima. Dakle, 30 puta u jednom, 30 puta u drugom. Dakle, tu se puno toga ne mijenja. Ono što želim reći, zadatak odgovorne vlade nije u ovom slučaju bio da nađe kompromis između priređivača igara na sreću i zdravlja, nego je zadatak odgovorne vlade bio da zaštiti javni interes. Ne može biti u javnom interesu ove države da klinci, tinejdžeri na kladomatima kockaju. Ne može biti u javnom interesu države da imamo takvu epidemiju. Jedini kom je to u interesu su priređivači jer imaju ogromnu zaradu.
Država ima dio zarade od poreza od toga. A znate na šta ode ta zarada? Na liječenje. Ja vam kažem kao psihijatrica, dakle to je sad stvarno i moja uža struka, koliko košta liječenje tih ljudi, dakle više, ja mislim od 70% te zarade da ode na liječenje njihovih problema, a oni tu uopće ne ubrajamo u to kakve će tegobe razviti oni oko njih, jer se to onda širi, razvijaju se depresije, anksiozno-depresivni poremećaji. Dakle, država od toga nema financijske koristi, nema javnozdravstvene, ne da nema, nego ima ogromnu javnozdravstvenu štetu, i ono što ćemo mi apelirati između ova dva čitanja, dakle, apelirat ćemo na vladajuće da poslušaju struku. Imaju niz komentara u javnom savjetovanju koji su dali znanstvenici, liječnici, stručnjaci, da se uvaže njihovi prijedlozi, i mogu najaviti da ćemo između dva čitanja, kao i predsjednica Odbora za zdravstvo, izglasali smo danas na odboru, imati tematsku sjednicu ovdje u Saboru, gdje ćemo također dati komentare još jednom na ovaj prijedlog koji je sada tu. Evo, to je to. Hvala vam.